Edip Hadžimehmedović od hronične mjeloične leukemije, odnosno CML-a, boluje već 18 godina. Kaže, borba tokom proteklih godina bila je velika, nije odustajao, a danas je jedan od najstarijih pacijenata oboljelih od ove bolesti na području sjeveroistočne Bosne. Iz iskustva kaže, u borbi najčešće prevagne kvalitet života. On je taj koji je od iznimne važnosti, ističe Edip. Bio sam onda kad nije bilo lijekova za izlječenje, nego je bio određen period koji možda se preživi. Ja sam preživio taj period, uz novi lijek sam dobio i puno više nade ili evo ne znam ja, borim se. Registar oboljelih od limfoma na nivou Federacije Bosne i Hercegovine još uvijek nije formiran. Prema podacima Klinike za hematologiju i transplantaciju matičnih ćelija Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla, godišnje oboli oko 70 pacijenata. Kada je u pitanju bolest CML-a, prošle godine zabilježeno je povećanje broja oboljelih pacijenata u odnosu na 2015. Za 2015. i 2016. imali smo 68 i 70 novo oboljelih pacijenata i nismo primijetili dakle neki trend povećanja broja novo oboljelih, ali smo primijetili neke razlike da smo recimo u 2016. imali mnogo više pacijenata sa non-Hodgkin limfomima. To nisu bili pacijenti sa Tuzlanskog kantona, incidenca je bila ista, uglavnom smo imali veći priliv pacijenata iz drugih kantona. Imali smo nešto manje hronične limfatične leukemije u 2016. godini. Doktorica Jahić ističe da se još dosta mora raditi na informisanju javnosti o ovim oboljenjima, kako bi potencijalni oboljeli otkrili bolest u ranoj fazi, kada je njeno izlječenje moguće. Obilježavanje Svjetskog dana CML-a i non-Hodgkin limfoma dobra je prilika za to.